Blagdan Gospe od zdravlja svečano je proslavljen večernjom svetom misom u drevnom svetištu Gospe od zdravlja u Zadru. Svečanu euharistiju preslavio je generalni vikar Zadarske nadbiskupije, monsignor Josip Lenkić, koji je tom prigodom kazao kako je ovaj blagdan plod razmišljanja crkve nad Marijinom ulogom u povijesti spasenja. Njezino prikazanje Bogu odgovori na dar koji je primila od Boga. Samo onaj tko je svjestan da je sve što ima dar, sposoban je biti dar drugima. Marija upravo to čini. Primila je, jer je primila daje. Daje se Bogu i prikazuje se i daje bližnjima. Marija kroz 2000 godina povijesti crkve u svakom trenutku, na svim krajevima svijeta, svakom njezinom članu, u svakoj potrebi, bila je i jest pomoćnica i zagovornica, Gospa od zdravlja, koja tješi i ozdravlja. Uistinu, Gospa od zdravlja utješila i ozdravila mnoge koji se utječu njezinu zagovoru. Zbog toga toliki vjernici svake godine dolaze na ovaj blagdan moliti se i zahvaljivati Gospi od zdravlja. Mi već nekoliko godina iz škole svake godine dolazimo i hodočastimo sa djecom u Gospod zdravlja. Naša učiteljica Željka Diklan obnovila je to u našoj školi i potiče djecu da svake godine, već 7-8 godina za redom, dolazimo u procesiji cijela škola i molimo se tu u Gospod zdravlja. Svaku godinu, stvarno dan prije Gospa od zdravlja i možda više dana, ali posebno na jedan dan prije, se posebno trudimo i s velikom ljubavlju kitimo i pripremimo i želimo eto da nekako počastimo i sa tim cvijećem Majku Božju i da se svi naši građani iz naše biskupije i šire koji dođu, svi se utičemo Majci Božje za zdravlje. Dodajemo ovome kako je na spomendan prikazanja Blažene Djevice Marije te blagdan Gospe od zdravlja zagrebački nadbiskup kardinal Josip Bozanić predstavio euharistijsko slavlje u crkvi uznesenja Marijina u Remetama, Marijanskome svetištu grada Zagreba. U svojoj homiliji je istakao kako je presveta Bogorodica Marija od Boga dobila zadatak da bude uzor i majčinska odgojiteljica Isusovih učenika i učenica. Slijediti njezin primjer u prihvaćanju Božje volje u svakidašnjem životu i onda kada u potpunosti ne razumijemo doseg poziva. Kada se ne može ništa drugo učiniti, ostaje samo ljubav. Ona je tada jedina snaga sposobna preći prag napuštenosti i smrti, jer je ljubav jača od smrti i tko ljubi prelazi iz smrti u život, kazao je nadbiskup Bozanić.